Većina ljudi teži da ima dugačke i guste trepavice. I to je nešto što se ranije, čiji se izgled u stvari ranije dobijao samo uz pomoć maskare. To se menja ovih nekoliko godina i danas ćemo govoriti baš o tim promjenama koji nam dolaze. Govorimo o serumima za obrve i trepavice, tako da ako vas interesuje ta tema, ostanite sa mnom do kraja videa. Moje ime je Milica, vi gledate Minut za mene i ovo je jedna zaista jako interesantna tema o kojoj ima jako mnogo stvari da se priča i da se objasni. Pretpostavljam da smo viđali po gradu žene koje nose veštačke trepavice, bilo da su to one koje su zalepljene lepkom ili su to one koje su ipak nadograđivane. Također imamo i onaj lash lift. To su sve onako moderni tretmani današnjice koji se koriste. Naravno, nema ništa loše u korišćenju tih tretmana, ali važno je da znamo ipak šta je u stvari ono što mi stavljamo na naše lice. Dakle, šta je taj lepak? Da li je on dobar za nas? Koje su beneficije tih trepavica? Koliko one traju i ostalo? Također se na tržištu pojavljuje i jako veliki broj seruma. I sigurno sam da ljudi kada su se serumi prvi put pojavili nisu baš znali puno o tome. Naravno, znali su otprilike šta je, ali nisu imali neku onako baš objašnjenu sliku šta su u stvari serumi. Tako da sam ja tu danas da vam malo približim tu temu i da vam predstavim Trepolea serum koji vam 100% neguje vaše trepavice. Dakle, ne radi samo na njihovom rastu, nego ih i neguje. To je također jako ključna stvar ovog proizvoda. Do tih nekih veštačkih rezultata, kako bi ih ja nazvala, jer na primjer imamo jako veliki broj tih reklama koji nam predstavljaju trepavice koje gotovo da izgledaju kao da su fake. Dakle, ja, na primjer, u današnjem videu nisam nanela ništa na svoje trepavice i obrve iz prostog razloga da biste vi mogli da vidite pravu sliku onoga što vam predstavljam. Jer smatram da je to jako važno da se predstavlja prava slika onoga o čemu govorimo. Tako da, ne možemo da očekujemo da ćemo dobiti taj neki izgled o kome maštamo ili o kome šta nam se plasira na reklamama. Dakle, uvek se okrećemo kao onome što je zdravije, dakle gledamo da nam trepavice i obrve budu zdrave, da njihova vlas bude zdrava. Serumi vam pomažu prilikom obnavljanja vaše trepavice, dakle vaše vlasi, i vraćaju u njih sjaj i zdrav život donekle. Dakle, one neće magično početi da rastu na mestima na kojima vlas već ne postoji. I smatram da je to jako važno da se napomene. Dakle, da serumi, danas ćemo se fokusirati na Trepolea serum, jer je on, rekla bih, jedan od najboljih na tržištu trenutno. Oni se fokusiraju na intenzivnu negu vaših obrva i trepavica. Jer mi svakodnevno tretiramo naše trepavice i obrve raznim hemikalijama, maskarama, gelovima, recimo za obrve, gelovima, olovkama, čime god, šta god da nanosimo na njih. I važno je da na kraju dana, ili na početku, dakle da na kraju dana mi se okrenemo prirodnim stvarima koji će im dati negu. Dakle, Trepolea serum će se fokusirati i na zdravlje, ne samo na pojačan rast, nego i na zdravlje vaših trepavica i obrve. Trepolea serum će vam također i vratiti tu gustinu koja vam fali. Dakle, imamo vlasine određene koje su, kako bih rekli, zakrždale i koje će se probuditi kada koristite serume. Također im vraćaju i sjaj. Dakle, kada nanosite Trepolea serum, tačno možete vidjeti kako se vraća život i sjaj u vaše trepavice i to je onako baš cool vidjeti. Naravno, kao i za sve o čemu govorimo, ne možemo da očekujemo rezultate preko noći. To jednostavno ne može da se desi, ne možemo staviti magično 2 puta Trepoleu ili bilo koji proizvod i da očekujemo da ćemo se sutra probuditi sa magičnim trepavicama. Jako je važno da redovno koristimo proizvode. Dakle, redovno korišćenje Trepolea seruma. Sada, dermatolozi i kozmetičari preporučuju da se serum i generalno bilo koji serum koji koristite, da se koristi recimo 2 mjeseca u kontinuitetu i da nakon ta 2 mjeseca, dakle recimo 2 mjeseca po 2 puta dnevno, i da nakon 2 mjeseca napravite pauzu. U smislu, pauzu ne prestanete potpuno da koristite serum, ali smanjite. Recimo, ne morate svaki dan da ga koristite, koristite ga svaki drugi ili treći. Na portalu Minut za mene takođe imate jako brojni niz određenih seruma, ali naravno nijedan ne može da se parira Trepoleji iz prostog razloga što, kao što sam vam malo pre rekla, on se fokusira i na sjaj, i na gustinu, ali i na zdravlje vaše vlasi. I to je jako važno. E sada, zašto da se odlučite baš za prirodan serum? Dakle, zašto da se odlučite za ono što je malo drugačije od određenih klasičnih nadogradnji trepavica ili šta god? Pa kada radimo nadogradnju trepavica, uglavnom te trepavice traju nekoliko nedelja i onda morate da idete na korekciju. I to baš ume da bude zeznuto ako imamo onako baš uzan dan, u smislu uzan raspored dana, dakle imamo puno stvari da obavljamo, nemamo toliko vremena. Uvijek je bolje da se okrenete onome što vi već imate, ako to želite naravno, ako volite taj izgled trepavica, da one budu toliko guste, da budu toliko upečatljive, onda odradite to i verujem da će vam biti baš za vas. Ali ako želite da se opredelite za nešto malo prirodnije, neku malo zdraviju alternativu, onda definitivno preporučujem vam prirodne serume. Naprimer, taj lepak koji se koristi za nadogradnju može, ali i ne mora naravno, ali može imati određenu reakciju na vašu kožu. Jer taj lepak se koristi na jako osjetljivom dijelu vašeg lica, a to je kapak, i neki ljudi jednostavno imaju reakcije na to. Ne pokušavam da vas zaplašim ili šta god, ako želite taj izgled, definitivno to je vaš put i ka tome idite. Ali uvijek je važno da pre upotrebe bilo čega znate da može da postoji određena stvar, dakle da je ipak lepak ono što može da izazove neke reakcije. Također, ako sami pokušate recimo da skinete te trepavice, možete se onako zaneti u čupkanju trepavica i otkinuti svoje, što sam sigurna da ume da boli i da kasnije ćete jako teško oporaviti trepavice od toga. Ovo je revolucionarni proizvod, dakle ovaj Trepolea serum će vam potpuno vratiti život u trepavice, vratit će vam sjaj, vratit će vam tu gustinu koju tražite i, što je najvažnije, vratit će vam zdravlje vaše vlasi, i to sasvim prirodnim putem. Dakle, stvari koje sadrži Trepolea serum su izvanredne i možete ih pročitati na trepolea.com sajtu, tamo imate detaljno šta je u ovom magičnom serumu. To su razni sklopovi ulja koji su savršeni za vas, recimo ulje od badema, vitamin E, ulja, mislim da je i ulje, da jeste, ulje mirisne muškatle, ona vam jača vlasi. Tako da čitav ovaj serum se fokusira i na jačanje vlasi, dakle njene strukture, jačanje korena vlasi, to je također jako važno. Sadrži naravno i ricinusovo ulje, a svi znamo da je ricinusovo ulje spas, dakle za bilo koju vrstu vlasi ricinusovo ulje savršeno radi. Također sadrži i arganovo ulje, to je također fenomenalno jer arganovo ulje jača dlaku, dakle od korena ka vrhu, i to je super. Dakle, sve beneficije se nalaze baš u ovom serumu. Naravno, vi serume možete napraviti kod kuće i to neće baš izgledati i neće baš sigurno da sam dati rezultate kao što daju ovaj Trepolea serum, ali ako vas to zanima možete posjetiti portal Minut za mene. Tamo imate detaljnije o tim nekim kućnim varijantama i kako određena ulja koja se nalaze u ovom Trepolea serumu vi možete upotrebiti na neki svoj način. Sada ću vam demonstrirati kako da pravilno nanesete Trepolea serum za intenzivnu negu trepavica i obrva. Ima jako zanimljivo pakovanje, sad ću vam pokazati to. Dakle, evo unutra kada ga oturite vidi samo ovaj mali deo. I kada ga izvadite iz kutije, izgleda savršeno. Ja kad sam ga prvi put otvorila, zaista, evo ga, prelep je. I baš može da se vidi njegov sadržaj po tome koje je boje i koja sve ulja sadrži. Napomenut ću samo da je jako važno da vam serum ne uđe u oko. Nije velika stvar i da se to desi, ali ipak potrudite se da se to ne dogodi. Ako vam se to dogodi, samo isperete oči vodom i to je to. Ništa strašno. Također, odmah ću napomenuti da ipak prvo isprobate na nekom delu svoje kože pre nego što koristite serum ili bilo koji proizvod iz prostog razloga što može da dođe do alergijske reakcije i ja lično, na primjer, sam imala na mnogo proizvoda iz apoteka, iz Lillyja ili iz DM-a, šta god, alergijske reakcije, tako da uvek na početku, pre nego što koristite neki proizvod, proverite na nekom delu svoje kože da li možda slučajno i na to imate alergijsku reakciju. Ja zaista ništa iz ovotarivske kolekcije, uključujući i Trepoleu, nisam imala nikakvu alergijsku reakciju, ali eto, to je čisto važno da se napomene, zato što može zaista doći do toga, bez obzira na proizvod, to je već, nema veze sa proizvodom, već sa vašom kožom i sa vama individualno. Dakle, ovaj Trepolea serum, ima ovaj malo pipa gore i vidite kako iz njega izlazi serum. Ne koristite direktno na oči, to je važno da se napomene, dakle ne koristite ga direktno na oči, već ćete ga koristiti ili na malom štapiću, ili na prstima, kako god je vama lakše. Ja sam ga koristila na štapićima, ali evo ja ću vam sad demonstrirati i kako možete da ga koristite sa štapićem i sa prstima. Također mi je palo na pamet da možete, na primjer, za obrve, pošto malo je teže doći do korena dlake na obrvama, možete možda da nađete, ako imate staru ketkicu od maskare, ali da je jako čista, dakle da je očišćena skroz, da je sterilišete koliko god možete i možete da kanete nekoliko kapi seruma na to. Ja u ovom slučaju to nemam i koristit ću, dakle na jednoj strani lica ću vam pokazati sa štapićima, a na drugoj strani lica ću vam pokazati sa prstima kako to izgleda. Dakle, evo, uzet ću jedan štapić i kanut ću jako malo, ne treba vam puno, ne treba vam zaista puno. Gledajte da ne dodirnete, malo mi kamen od sebe, gledajte da ne dodirnete vrh ove pipete male, vrh sa štapićem, da ne biste jednostavno prenosili neke bakterije što god i nanećete, kada ja imam ogledalce, dakle nanećete na vrhove vaših, u stvari ne na vrhove, onako uz trepavice, skroz uz koren, koliko god to možete. Što više možete. I utrljate dobro. I svaki put kada koristite na drugom oku ili hoćete ponovo da stavite na isti kapak, nema veze, uvek okrenite drugu stranu, uvek gledajte da ono što nanosite na oči, pogotovo ovako direktno, bude čisto. Isto tako nanosimo i na obrve. Gledajte da dođete do korena koliko god možete. I Trepoleu koristite ujutru i uveče. Dakle, koristite ujutru i uveče, naravno sa pauzom, ali to tek nakon 2 meseca. To sam sigurna da ću u drugom delu videa pomenuti, malo detaljnije. Ovaj serum je super, možete da ga nanesete bez obzira da li odmah izlazite iz kuće ili izlazite nakon pola sata, sat vremena, apsolutno nema veze, zato što vam se ne sijaju, dakle dlake se ne sijaju, on odmah upija. Možete vidjeti ovdje da, na primjer, baš onako se ni ne vidi da sam nešto stavila, zato što nije toliko, odmah se upija i to je baš onako jako malo treba, bukvalno kap, 1 kap ili 2 kapi, stavite malo na prst i ovako ćemo uraditi. I recimo, hajmo sada na obrve. Dakle, nanećete na obrve, na primjer ovdje kada se stavlja prstima, možda u tom slučaju će biti malo masnije. Vi sad ne možete iz nekog razloga da vidite na kameri, ali uživo jeste masnije jer bukvalno to je sklop ulja i te aktivne supstance moraju da se pokažu onako kako one jesu. I na primjer, eto, kada stavljamo, možda i možete malo da vidite ovdje da se sija. Dakle, kada stavljamo a prstima, ono će izgledati malo i bit će malo masnije i onda začekajte par minuta pre nego što nastavite sa svojom rutinom ili sa šminkom ili što god da radite. I isto tako ćemo, pošto ostane jako puno na prstima, isto tako ćemo utrljati i u trepavice. One, na primjer, baš onako ne ostane taj sjaj. U smislu, mislim na masnoću. Kad kažem sjaj, ne mislim na samo izgled, nego na onako da se vidi da je nešto masno. Kao, na primjer, obrve, jer ipak obrve su više na koži i nekako se više to i vidi na njima. I to je to. Dakle, sačekajte malo da se upije. Bez obzira koju vrstu aplikacije koristite, kako god da koristite Trepoleu, ona je zaista izvanredna i vidjet ćete razliku u vašim trepavicama i obrvama u roku nekoliko nedelja. Zaista preporučujem je da koristite ujutru i uveče, tad ćete vidjeti najbrži rast trepavica. Dakle, ona ne pospešuje rast tamo gdje vlasi nema i to je apsolutno suludo. Ona samo ubrzava rast trepavica i obrva, dakle rast vlasi tamo gdje one već postoje, gdje su možda malo zakržale ili šta god, i jako vam tretira trepavice, dakle nega trepavice u pitanju, i to je svakako važno zato što mi tretiramo trepavice hemikalijama svakodnevno ako se šminkamo i uvek je važno da brinemo o njima kao i ostatku naše kože. Nemojte očekivati rezultate preko noći, kao što sam rekla, kontinuitet igra jako važnu ulogu. I kada već vodimo računa o našem licu, moramo baš ići do tih nekih detalja. Tako da uvek izaberite prirodnu kozmetiku kao što je ovaj Trepolea serum. Nadam se da vam se dopao ovaj video, a ako jeste, ostavite komentare dole, lajkujte ovaj video, subscribeujte se na naš kanal, a mi se vidimo sljedeći put. Zdravo!